Znači, pošto je ovdje. Hoćemo jednu fotku baciti svi skupa. Negdje. Da. Spremni za kampanju. Kad će više ti izbori? Ovakva politika odnosa razvoja prema ovom dijelu grada neodrživa. Vidite nove zgrade. Ono što je problem vezano za gradsku četvrt Stenjevec, a što je isto tako problem i u nekim drugim četvrtima, je što se zapravo zadnjih posebice 20 godina dešava jedan nebalansirani razvoj, gdje jako puno se gradi stanova, ali to ne prati društvena infrastruktura. Posebice društveni sadržaji, posebice dječji vrtići, škole, domovi zdravlja i druga infrastruktura koja je potrebna za sve te nove stanovnike, za sve te nove stanove. I ne samo u vidu ove društvene infrastrukture i poboljšavanje javnog prijevoza, što će biti jedan od osnovnih takvih prioriteta kada preuzmemo vlast u gradu, što vjerujem da će biti nakon trasa. Bazen koji se nikad nije izgradio u ovom dijelu grada. Ne bojimo se, ništa se ne bojimo, imamo jasnu viziju, jasnu kampanju, počeli smo na vrijeme, na terenu radimo i mislim da je to ključno, raditi na terenu. Ja sam što obećao da ću svaku ulicu u ovom gradu proći do izbora i na dobrom sam putu da to i ostvarim. Dolazi do promjene vlasti u gradu i konačno će Zagreb dobiti vlast i gradsku upravu i gradska poduzeća kako zaslužuje. Evo, mogu ja. Uživajte u lijepom suncu. Ako hoćete vidjeti letke, evo, možemo vidjeti bar kako to izgleda. Ja čujem. Može, ali evo, samo prvo. Može. Treba još pomoć, hoće neko još letak.